Zatim, jedno od dijela koja će biti posebno teška na vagi vjernika. Na sudnjem danu, koje smo mi u prilici da činimo maltene svaki dan. Ali rijetki su oni koji ga čine. A u prilici smo svaki dan. Da učinimo ogromno djelo koje će imati posebnu težinu na našoj vagi. A to je praćenje i klanjanje dženaze namaza. Da odemo da klanjamo muslimanu dženazu i da ga ispratimo do mjesta gdje će biti ukopan. Da sačekamo dok se u potpunosti ne zagrne, proučimo dovu za njega i vratimo se svojim svakodnevnim poslovima. U hadisu je došlo, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko bude slijedio dženazu, klanjao, zatim je pratio sve dok se u potpunosti ne završi s njom, sve dok se ne zagrne umrli. Njemu pripadaju 2 kirata. U jednoj od verzija stoji, vratit će se kući sa 2 kirata. Pa pitaju ashabi koji su slušali taj hadis, Allahov poslaniče, šta je to kirat? Kolika je to mjera? Kakva je to mjerna jedinica? Pa kaže, kirat je poput brda Uhud. Kirat je mjera, veličina. Ono što ima težinu poput brda Uhud. A brdo Uhud je koliko veliko? Onako da je bio na hadžu. Brdo Uhud je 8 km dugo, kilometar i 48 metara visoko. Maltene u prilici smo da svaki dan se vratimo sa 2 Uhuda, sa tako teškim dijelom, 16 km, 2 još nešto kilometra veliki, teškim. Ko bude pratio dženazu, klanjao, zatim dalje pratio sve dok se u potpunosti umrli ne stavi u kabur i zagrne, u potpunosti proučiš dovu za njega i svojim poslom nastavi. Vratit ćeš se sa ogromnim dobrim djelom.